Prijevod Filipa Krenusa prvi je objavljeni prijevod integralnog teksta komedije Marina Držića i njegovog kapitalnog dijela Dundo Maruje na engleski jezik. Ono što je uvijek bio najveći izazov jest sam dubrovački idiom kojeg je trebalo shvatiti prije nego što bi se mogao prevesti, tako da sam morao imati pomoć stručnjaka kao i gospodina Luke Paljetka. Ovo izdanje i poticaj doma Marina Držića na ovaj prijevod je imalo višestruke motive. Jedan od prvih je da upravo ova knjiga bude ne samo domaćim, već i stranim posjetiteljima trajna uspomena na Dubrovnik te lik i djelo našeg najvećeg komediografa. Drugi svakako motiv je da je to poticaj redateljima svih kazališnih kuća da na engleskom govornom području postave Dunda Maruja i Marina Držića. To bi zaista kao treći i možda najvažniji motiv i poticaj bio da ono jest pravo brendiranje i otvaranje prozora Držića u svijet. Ovom prilikom autor predgovora knjige akademik Luko Paljetak istaknuo je važnost objavljivanja kapitalnog dijela Marina Držića na engleski jezik. Prije točno 60 godina Dundo Maruje je u jednom drugom engleskom prijevodu bio izveden u Londonu. Dakle, nadam se da će ovaj prijevod potaknuti i London i naše ljude u Londonu i možda kazališne ljude u Londonu da ponovno postave Dunda Maruja u ovom sjajnom prijevodu. Knjiga je tiskana u 1000 primjeraka u suradnji s turističkom zajednicom grada Dubrovnika. Turizam i kultura i umjetnost su u ovom gradu žive zajedno, zaista. I evo, ovo je bilo jedno logično naše sudjelovanje i u ovom projektu. Knjiga na engleskom će zasigurno postati ogledalo kulturne i povijesne baštine, ne samo Dubrovnika, već i cijele Hrvatske.